Dobro večer, ja sam Neda Tadić. Na početku dnevnika vijesti dan. 8 novih smrtnih slučajeva u Bosni i Hercegovini od posljedica koronavirusa. Politička odgovornost Staše Košarca utvrđena je i upućena stranačkoj stegovnoj komisiji. Najava komemoracije blajburškim žrtvama u Sarajevu izazvala brojne reakcije. Incidenti ispred Skupštine Srbije, verbalni i tjelesni obračun. U protekla 24 sata u Bosni i Hercegovini preminulo je 8 osoba nakon zaraze koronavirusom. 6 osoba je preminulo u Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske, a 2 u Dobojskoj bolnici. U Bosni i Hercegovini je zabilježeno 42 novo oboljelih, dok je ukupan broj zaraženih 2070. Oporavilo se 960 osoba. Nakon nešto više od 2 mjeseca od pojave prvog slučaja zaraze, epidemiološka situacija u Republici Srpskoj i dalje je promjenjiva i osjetljiva. Danas je zabilježen najveći broj smrtnih slučajeva. U 2 mjeseca, zaključno sa jučerašnjim danom, u Republici Srpskoj potvrđeno je 1068 pozitivnih osoba na koronavirus. 391 osoba se oporavila, dok je 61 preminula. Krajem aprila i početkom maja imali smo nekoliko dana sa povećanim brojem novooboljelih i to nam je dalo jedan razlog za zabrinutost, odnosno potvrdilo nam da trebamo i dalje biti oprezni u praćenju situacije. Zadnjih 3-4 dana imamo stabilan broj kretanja novih oboljelih i dalje pratimo svakako situaciju. Slobodnije ponašanje građana, nepridržavanje mjera tokom praznika, povećan broj testiranih u domovima za starija lica, faza lokalne transmisije, navodili su se kao mogući razlozi za privremeno povećanje broja zaraženih u 9. nedjelji epidemije. Ono što je meni značajno je, kada je sad u pitanju epidemiološka situacija, da se držimo ovog trenda. Zato kažem, zaraženosti koje je neki do 5% u odnosu na broj slučajeva, to je ono što je sada ključno u ovoj kontroli same epidemiološke situacije. Ocjenjujemo da je situacija prilično promjenjiva i osjetljiva. Povremeno se bilježi znatno veći broj oboljelih, povremeno je taj broj manji, tako da je potrebno na dužem vremenskom periodu pratiti ukupne trendove. U Republici Srpskoj trenutno je veća smrtnost oboljelih u odnosu na zemlje regiona iznosi 5%. U fazi lokalne transmisije povećan je broj osoba kod kojih se ne može utvrditi veza sa već pozitivnim osobama, no ublažavanje mjera se svakako nastavlja. Samo ublažavanje mjera dolazi kao rezultat svjesnosti vlade Republike Srpske da je neophodno da se sama i privreda pokrene, ali također da u skladu s epidemiološkom situacijom će biti poduzimanje određene mjere u slučaju da dođe do određenih promjena u samoj epidemiološkoj situaciji. Tokom 2 mjeseca cilj je bio ne opteretiti zdravstveni sistem, što je, kažu nadležni, i postignuto. Trenutno se u UKC-u liječi 160 osoba, 51 pacijent je hospitalizovan sa teškom kliničkom slikom, a 4 pacijenta su na respiratoru. Epidemiolozi su još jednom napomenuli da je u fazi relaksacije mjera ključna lična odgovornost građana, te su pozvali građane da se i u narednom periodu pridržavaju zaštitnih mjera, naročito starija lica koja sada duže mogu da borave vani. Dok se najavljuje popuštanje mjera na području Bosne i Hercegovine, u nekim dijelovima naše zemlje došlo je do povećanja broja oboljelih, iako nadležni kažu kako je epidemiološka situacija pod kontrolom. U Maglaju 14 novo zaraženih koronavirusom. Što se dešava u ovom dijelu Zeničko-Dobojskog kantona zna Harun Bošnjak, koji ima i gosta. Dobro večer iz Maglaja, koji je u posljednjih 15 dana postao žarište kada je u pitanju zaraza virusom COVID-19 na području Zeničko-Dobojskog kantona. Do sada 135 zaraženih je na području općine Maglaj. Gost dnevnika je ministar zdravstva Zeničko-Dobojskog kantona i predsjedavajući medicinskog kriznog štaba na nivou kantona Adnan Jupić. Gospodine Jupić, čuli smo podatke kada je u pitanju Maglaj, imamo li razloga za zabrinutost i kakva je epidemiološka situacija na području Zeničko-Dobojskog kantona? Epidemiološka situacija na području Zeničko-Dobojskog kantona je stabilna. Što se tiče situacije u kantonu i u Maglaju, nemamo neke velikog razloga za zabrinutost, ali za oprez svakako imamo i trebamo imati.
Evo sada ste se sastali sa lokalnim kriznim štabom, jesu li donesene neke nove odluke, evo u kom pravcu dalje ići obzirom da iz dana u dan se broj novo zaraženih povećava? Pa mi smo, upravo sam imao sastanak sa načelnikom općine i direktorom javne ustanove Dom zdravlja Magla, gdje smo dogovarali sljedeće eventualne korake. Mislim da je zdravstveni sektor Zeničko-Dobojskog kantona apsolutno odgovorio zadatku. Mi u Maglavi imamo 135 ljudi koji su pozitivni na COVID-19, odnosno koji su oboljeli od koronavirusa. Svi su na kvalitetan način zbrinuti, a u bolničkim prostorijama izolatorija i samog odjela imamo još kapaciteta, znači spremno smo dočekali ovo i nijedan građanin ni grada Maglaja, ni ostalog dijela Zeničko-Dobojskog kantona neće ostati bez kvalitetne zdravstvene zaštite ukoliko vam bude trebala. Kakvog su zdravstvenog stanja pacijenti smješteni u izolatoriju u kantonalnu bolnicu Zenica? Pa mi smo jedan od kantona koji je pripremio tu strategiju rada. Kod nas su svi pacijenti bolnički tretirani, osim par ljudi koji su odbili, znači, bolnički tretman. Zahvaljujući dobrim dijelom tome i stalnim nadzorom ljekarskih ekipa, svi naši pacijenti su, hvala Bogu, dobrog zdravstvenog stanja. Mi nemamo životno ugroženih ljudi, ljudi koji su na respiratorima, mi nemamo smrtnih slučajeva u Zeničko-Dobojskom kantonu i uz ove mjere koje su pokazale kvalitet rada u sprečavanju širenja pandemije koronavirusa, zdravstvo Zeničko-Dobojskog kantona je napravilo i niz drugih iskoraka. Pratili smo to u smislu operativnih zahvata koji su naši hirurzi izvodili poroda i tako dalje i tako dalje. Mislim da imamo dosta razloga za spokoj u ovom momentu, ali otpuštanja nema. Za kraj, kratko nam kažete kakva su predviđena epidemiolog u narednim danima, može li se očekivati ekspanzija novo zaraženih? Po mojim podacima i kontaktima sa epidemiolozima, kantonalnim epidemiolozima, ne očekuju se neki novi skokovi broja oboljelih ljudi. Uglavnom ovo što se radi sad i u Maglaju, to su neka završna znači testiranja i mislim da će u Maglaju relativno brzo biti stvari stavljene pod apsolutnu kontrolu. Međutim, ono što sam rekao u početku, uprkos tome što mi ne očekujemo pogoršanje epidemiološke situacije, zdravstvo Zeničko-Dobojskog kantona je svojim kapacitetima spremno da odgovori čak i na te slučajeve do kojih, ja se nadam, neće doći. U tom smislu su i razgovori u Maglaju vođeni kao i na drugim općinama za treću fazu. Pretpostavljam, znači, da nećemo doći do nje, jer se vrlo dugo i stabilno držimo u toj drugoj fazi. Otvaranje stacionarnog liječenja, odnosno izolatorija po našim općinama, tu stvaramo zakonske i tehničke pretpostavke da se to riješi, tako da smo spremni čak i na to, a ja se nadam da nećemo imati potrebe za tim aktivnostima. Hvala vam i puno sreće. Hvala vama. Gost dnevnika bio je ministar zdravstva Zeničko-Dobojskog kantona Adnan Ljupić. Čuli smo, nema razloga za zabrinutost uprkos dodatnom broju oboljelih na području općine Maglaj. Epidemiolozi stanje, odnosno epidemiološku situaciju na nivou Zeničko-Dobojskog kantona ocjenjuju kao stabilnu i pod kontrolom. Toliko za ovo javljanje iz Maglaja. Studio. Hvala, bio je to Harun Bošnjak. U Federaciji Bosne i Hercegovine narednog tjedna mogla bi biti donesena odluka o novim popuštanjima mjera. Tu su uključeni vrtići, javni prijevoz, stomatolozi, okupljanja u zatvorenim prostorima, rad kafića, mogućnost organiziranja sportova na otvorenom. U Republici Srpskoj se razmatra ukidanje izvanrednog stanja najkasnije do 20. svibnja. Ukinuta je zabrana kretanja van mjesta prebivališta tijekom vikenda. Do 18. i dalje ostaje na snazi zabrana rada dječjim igraonicama i sportskim aktivnostima, u stvari treninzima za profesionalne sportiste i individualne sportove. Svi ugostiteljski objekti otvaraju se i dozvoljava im se rad. Sve što kažem, naravno, podrazumijeva u svakom smislu i pogledu poštovanje svih preporuka i uputstava Instituta za javno zdravstvo i Ministarstva zdravlja i socijalne zaštite. Znači, sve trgovine, pričamo o pekare, dostava hrane, kao i subjektima kojima se dozvoljava rad po novom zaključku, radno vrijeme, kao što sam rekla, određeno je takvom jednom opštom formulacijom i oni su dužni da svoj rad usklade sa trajanjem policijskog časa. Kako će izgledati izborni dan ako se epidemiološka situacija pogorša, još je nemoguće predvidjeti. Demokratsko pravo građana da biraju i budu birani 4. listopada, osim aktualne političke situacije, mogla bi ugroziti i pandemija.
5 mjeseci do lokalnih izbora, pravila glasanja po svemu sudeći ostaju ista. Rano je govoriti o eventualnim izmjenama koje bi mogle uslijediti ukoliko bi se epidemiološka situacija zakomplicirala. Programi stranaka još čekaju, a predizborne kampanje bi se trebale prilagoditi aktualnim mjerama uslijed pandemije koronavirusa, zaključak je naših sagovornika. Izbori Bosnu i Hercegovinu koštaju oko 8,5 miliona maraka. Dio novca još nije osiguran. Mi smo kao koalicija pod lupom uputili jedno pismo, svojevrsnu urgenciju prema Vijeću ministara da se ovaj problem riješi i mi se nadamo da će on biti riješen ili kroz usvajanje državnog budžeta, što je najbolji scenarij, ili iznalaženjem drugog rješenja kao što je privremeno korištenje tekuće rezerve. Promjene bi mogle obuhvatiti izmjene glasanja poput prelaska na elektronsko, ali samo u slučaju da se epidemiološka situacija pogorša. Trenutni problem sa finansiranjem izbora ne utječe i na finansiranje političkih stranaka, odnosno predizbornih kampanja. Kampanja će u svakom slučaju više se voditi nekim novim metodama, da li društvenim mrežama, putem online raznoraznih promocija ili eventualno nekim tradicionalnim načinima kao što su billboardi ili nešto. Sigurno će javni skupovi na neki način morati biti reducirani. Iako 7 godina Bosna i Hercegovina živi bez unapređenja izbornog procesa, iz međunarodne zajednice poručuju da su izbori u našoj zemlji test da građani kazne ili nagrade političare koji su zloupotrijebili novonastalu situaciju. To su vitamini, to je kruh, to je hleb za parlamentarizam, za demokraciju, to su izbori. Inače, nema demokratskog života, to je najosnovnije pravo. I nek sada počinje utrka, nek sad počinje takmičenje između političara, koja je bolja opština, koja je uspješnija. Izbori u pojedinim zemljama uslijed pandemije su odgođeni. Scenario izbornog dana u Bosni i Hercegovini sačekat će još 5 mjeseci. A nešto ranije bit će zanimljivo posmatrati kako će svoj izborni proces zbog aktualne pandemije prilagoditi susjedne zemlje. Najava kako će zbog pandemije koronavirusa jedna od misa kojima se obilježava stradanje na Blajburgu biti održana u Sarajevskoj katedrali izazvala je brojne reakcije. Najprije su oštro reagirali iz Saveza antifašista, a osudama se priključila i većina stranaka sa sjedištem u Sarajevu. Organizator mise, Biskupska konferencija Bosne i Hercegovine, ali i suorganizatori iz HNS-a BiH, kažu kako su reakcije pretjerane. Misa za sve stradale na austrijskom Blajburgu u periodu nakon Drugog svjetskog rata ove se godine zbog pandemijom zatvorenih granica održava u Zagrebu i Sarajevu. Sarajevsku misu predvodit će kardinal Vinko Puljić. Antifašističke udruge upozoravaju kako je na Blajburgu određeni broj ubijenih pripada ustaškim formacijama, a jedan od organizatora je počasni blajburški vod za kojeg tvrde kako baštini ustaške vrijednosti. Pravljenje takve manifestacije u Sarajevu je po mom sudu objava rata. Ustav nam garantuje da sva legalna sredstva iskoristimo da se tome suprotstavimo. I antifašisti će to učiniti. Šta konkretno, dogovorit ćemo se danas, sutra, u toku su konsultacije, ali ćemo žestoko odgovoriti jer ne damo državu. Iz Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine iznenađeni su burnim reakcijama. Kažu kako ne vide ništa sporno u molitvama za one koji su ubijeni nakon Drugog svjetskog rata bez prava na suđenje i dokazane krivnje. To ćemo činiti ovaj puta u katedrali, ni protiv koga, nego za one žrtve i molit ćemo se za pokojne i naravno to je u duhu poslanja crkve koje čini i ne vidimo nikakvih razloga za takve reakcije koje su se sada nekako pojavile u smislu koje očito evo žele nekako u ime ideologije zastupati jedan stav gdje zapravo se protive traženju istine. Gradonačelnik Sarajeva na upit o ovom događaju kazao je kako žrtve komunizma imaju pravo na komemoraciju, ali svako isticanje fašističkih obilježja vrijeđa žrtve fašizma. Slično priopćenje stiže i iz njegove stranke. Da je riječ o skupu na otvorenom uz uobičajena fašistička obilježja, vlasti u Sarajevu bi imale razloga da postupe jednako kao i austrijske vlasti koje su ga zabranile. Ali imajući u vidu da je Bosna i Hercegovina sekularna država, ne može se tražiti od institucija da ulaze u prostor katedrale i zabranjuju vjerske obrede. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić podsjetio je na brojne ustaške zločine za vrijeme Drugog svjetskog rata. Dajem sebi za pravo da uzoritom kardinalu Puljiću savjetujem
Kada je već odlučio da u Sarajevu služi misu za ubijene u Blajburgu, među kojima je bio veliki broj ratnih zločinaca, da se pomoli za duše nevino ubijenih žrtava ti isti zločinaca. Iz SDP BiH pozivaju na mirne prosvjede, dok iz Hrvatskog narodnog sabora, koji je suorganizator, kažu kako mise nisu ni mjesto ni alat za prikupljanje političkih bodova. Ukoliko se ipak misa bude održala, SDP će pozvati antifašiste da se u isto vrijeme mirnim protestima suprotstavimo reviziji historije i veličanja fašizma. Dužnosnici Hrvatskog narodnog sabora pozivaju sve dužnosnike i opcije koje su se oglasile po pitanju navedenog svetog misnog slavlja da se u vremenu kada stanovnici Bosne i Hercegovine ispaštaju od posljedica globalne pandemije, umjesto misnim obredima bave pitanjima za socioekonomsku stabilizaciju i nadilaženje trenutne krize. U trenucima kada se pod plaštom pandemije vrše brojne sumnjive radnje, a broj nezaposlenih svakodnevno se povećava, političkim subjektima dobro je došla jedna ovakva tema kojom se pažnja skreće sa problema današnjice na 40. godine prošlog stoljeća. Na partizanskom groblju u Prijedoru, gradsko, boračko i izaslanstvo Subnora položili su vijence u povodu obilježavanja Dana pobjede nad fašizmom i u znak sjećanja na sve žrtve Drugog svjetskog rata. Istaknuto je kako je 9. svibnja jedan od najznačajnijih datuma u povijesti ljudi sa ovih prostora, te kako će obilježavanje Dana pobjede biti nastavljeno i sutra. U nastavku dnevnika između ostalog gledajte. Spojen lijevi vijedukt Babina Rijeka na koridoru 5C. Svjetski je dan Crvenog križa i Crvenog polumjeseca. Istraživali smo koliko smo pomoći dobili, a koliko smo dali drugima. Zastupnici vladajuće koalicije u Srbiji i oporbenog pokreta Dveri sukobili su se ispred zgrade Skupštine Srbije u Beogradu. Došlo je do verbalnog i tjelesnog obračuna Boška Obradovića i ministra zdravlja Zlatibora Lončara, zbog čega je reagiralo i skupštinsko osiguranje. 15 osoba je privedeno. Na dnevnom redu sjednice su izmjene zakona o izboru zastupnika i lokalni izbori. Incidente su osudili predsjednik Aleksandar Vučić i premijerka Ana Brnabić. Nešto kasnije, nekoliko stotina ljudi sa pištaljkama i udaraljkama okupilo se na prosvjedu protiv vlasti na Beogradskom trgu Republike. Skandiraju parole protiv predsjednika Srbije i Srpske napredne stranke Aleksandra Vučića, a u blizini je manji broj policajaca. Srbija neće dozvoliti da pobjedi fašizam. Uveren sam da ćemo se izboriti za očuvanje demokratskih vrijednosti, demokratskog poretka i očekujem da građani Srbije budu apsolutno jedinstveni u osudi onoga što se danas dogodilo. Danas na skupštinskom zasjedanju, ovdje u skupštinskom plenumu, odvija se novo kršenje Ustava jer se menjaju dva zakona koja se tiču izbornog zakonodavstva i to, vjerovali ili ne, 45 dana pre izbora. Otkako je počela pandemija koronavirusa, Sjedinjene Američke Države pretrpjele su najgore gubitke u 10 godina, a maloprodaja je u najgorem stanju otkako postoje mjerenja. Prije samo dva mjeseca i prije koronavirusa, stopa nezaposlenosti bila je na 3,5%, odnosno najniža u 50 godina. Među 20,5 milijuna Amerikanaca koji su ostali bez posla tijekom travnja je i Sara. Nakon nekoliko tjedana, Sara je dobila naknadu za neuposlene. Mnogo je lakše disati sada kada primamo naknadu za neuposlene. Ekonomisti upozoravaju kako će pandemija vjerovatno izazvati velike promjene u poslovanju, poput ograničenja koliko ljudi može biti u restoranu, što bi moglo smanjiti potrebu za radnicima. Prema posljednjim podacima, najviše ljudi izgubilo je posao u ugostiteljstvu, njih 7,7 milijuna. Na početku sam mislila kako je ovo sve šala, mislila sam kako će trajati tjedan dana i kako ću se vratiti na posao, ali nikako nisam očekivala da će ovo potrajati više od dva mjeseca, a i dalje ne znamo hoćemo li raditi. Od 21. ožujka oko 33,5 milijuna ljudi podnijelo je zahtjeve za pomoć za neuposlene, što je otprilike 22% radno sposobnog stanovništva Sjedinjenih Američkih Država.
Dok su neke države već počele ublažavati mjere zabrane, ponovno pokretanje gospodarstva vjerojatno će biti teško, smatraju ekonomisti. Razlog, radnici koji brinu zbog rizika od infekcije. Kalifornijski guverner navodi kako će Kalifornija imati proračunski deficit od 54,3 milijarde dolara. Vidimo brojke i broj neuposlenih sada. 4,3 milijuna ljudi od 12. ožujka podnijelo je zahtjev za osiguranje od neuposlenosti, gotovo 12 milijardi dolara. 11,9 milijardi dolara je isplaćeno kao naknade za neuposlenost. Neuposlenost u Sjedinjenim Američkim Državama povećana je na 14,7%. To je najviša stopa neuposlenosti još od razdoblja Velike depresije iz 1930-ih. Prije samo dva mjeseca bila je 3,5%. Američki odjel rada priopćio je kako je većina trenutačno neuposlenih, što je oko 18 milijuna, prijavljeno kao privremeno neuposleni, što smatraju pozitivnim znakom kako će se gospodarstvo Sjedinjenih Američkih Država oporaviti nakon pandemije. Iako je ranije izjavio kako je ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine Staša Košarac napisao kraj svojeg političkog puta, prisustvujući korona zabavi u Sarajevu, član predsjedništva Bosne i Hercegovine i čelnik SNSD-a Milorad Dodik kaže kako nema adekvatnu zamjenu u vijeću ministara Bosne i Hercegovine, ali kako će Košarac trpjeti političke štete unutar SNSD-a. Iz SDS-a ovo nazivaju političkom nedosljednošću. Izvršni komitet SNSD-a koji je zasjedao u Banja Luci pratila je Mirela Savić. Smjena državnog ministra spoljne trgovine i ekonomskih odnosa još je pod znakom pitanja. Lider SNSD-a i član predsjedništva Bosne i Hercegovine sada nije siguran da li postoji adekvatna zamjena za SNSD-ovog Stašu Košarca u savjetu ministara, ali je siguran da to ne može biti SDS-ov Mirko Šarović, za kojeg tvrdi da je radio protiv interesa Republike Srpske. U ovom trenutku izvjesno je samo to da će Košarca kazniti partijska disciplinska komisija i to zabranom kandidovanja u dva izborna kruga zbog toga što je bio prisutan na jednoj privatnoj rođendanskoj žurci u Sarajevu uprkos zabrani okupljanja na javnom mjestu. Inače, na današnjoj sjednici u Banja Luci nije bio prisutan član izvršnog komiteta SNSD-a Staša Košarac, o čijem političkom putu se raspravljalo, istina, danas mnogo mirnijim tonom u odnosu na prethodne dane. Što se tiče naravno ove situacije vezano za njegov status ministra, a svi znaju, najveći pritisak na to da Košarac bude smijenjen ne dolazi iz same Republike Srpske, odnosno iz javnosti Republike Srpske, ako izuzmemo opoziciju. Ono što je delikatno jeste činjenica da ukoliko njega sada smijenimo, nismo sigurni da možemo adekvatno da dobijemo zamjenu za njega i tragamo za načinom na kojim bi to mogli da provedemo na neki način u istom trenutku. Dakle, vidjet ćemo, u svakom slučaju Staša Košarac je učinio neke dobre stvari. On je sa stanovišta svog rada u savjetu ministara uradio sve što je bilo politika SNSD-a, a ne na štetu ni Bošnjaka ni Hrvata, da je na pravi način to locirao. O tome kako ćemo i šta će se kretati dalje, vidjet ćemo to u narednom periodu. U parlamentu Bosne i Hercegovine opozicija je ranije inicirala smjenu ministra spoljne trgovine i ekonomskih odnosa, no ta smjena ne može biti prihvaćena bez glasova SNSD-a. U međuvremenu i sam Košarac je ponudio ostavku. No lider SNSD-a sada tvrdi da čeka garancije da Republika Srpska zbog te smjene neće imati negativne posljedice. Mirela Savić, BHT1, Banja Luka. Sjednica federalne vlade zakazana je za utorak 12. svibnja, potvrdio je za BHT1 Aljoša Čampara, ministar unutarnjih poslova. Na toj sjednici trebalo bi biti riječi o prijedlogu Fahrudina Solaka, direktora Federalne uprave civilne zaštite, za njegovom privremenom suspenzijom, dok ne bude sprovedena istraga o nabavi 100 respiratora iz Kine. A podatke o tome, kao i svim ostalim postupcima javnih nabava sprovedenim tijekom pandemije, od nadležnih institucija tražilo je Federalno ministarstvo unutarnjih poslova. Rok je istekao danas. Došla je informacija o radu Federalne uprave civilne zaštite i dolaze informacije od drugih ministarstava. Mislim da se ispoštovao taj rok
od 8. maja. Mi ćemo u utorak imati sjednicu vlade i ja mislim na toj sjednici vlade da ćemo imati kompletno razmatranje ove informacije. Mislim da će tada vlada zauzeti stav oko te informacije. Vidjet ćemo kakvi će rezultati razgovora biti i onda bi ta sveukupna informacija, je li objedinjena, trebala biti poslana na federalni parlament. Na vijaduktu Babina Rijeka u Zenici završeno je spajanje i druge strane, čime je na dionici Zenička zaobilaznica koridora 5C završen jedan od najzahtjevnijih građevinskih objekata. Vijadukt Babina Rijeka nalazi se u okviru poddionice Klopče Donja Gračanica, prelazi preko doline, to jest korita Babine Rijeke, na maksimalnoj visini od 120 metara i to od razine rijeke, te je službeno najviši do sada izgrađeni vijadukt na dionici autoceste kroz Bosnu i Hercegovinu. U izgradnji vijadukta u protekle 4 godine bilo je angažirano 120 radnika, uglavnom iz Bosne i Hercegovine, tako da je ova građevina pokazatelj stručnosti i spremnosti BH radnika i za najzahtjevnije projekte. Dužina mosta je 390 metara desnog mosta, a lijevi most zajedno sa aneksom je dužine 605 metara. Ugrađeno je oko 27.000 metara kubnih betona, preko 5 miliona kilograma armature, 720 tona kablova za prednaprijezanje dužine oko 660 kilometara. Nakon zahtjeva za pomoć koji je Ministarstvo sigurnosti Bosne i Hercegovine uputilo putem mehanizma Europske unije za civilnu zaštitu, primopredaja opreme koju je donirala Vlada Republike Austrije za pomoć Bosni i Hercegovini u borbi protiv koronavirusa izvršena je danas u Sarajevu. Ovo je još jedna u nizu pomoći koja je u posljednje vrijeme stigla u našu zemlju. Koliko smo pomoći dobili, a koliko smo dali drugima, istraživao Aydin Taci. Mađarska, Turska, Slovenija i Azerbejdžan samo su neke od zemalja koje su u proteklim sedmicama poslale pomoć Bosni i Hercegovini. I tu se nije stalo. Pomoć stiže od velikog broja zemalja kojima se pošalje eventualni zahtjev. Danas novi kontingent iz Austrije. Kao što znate, tokom rata, nakon rata, Austrija je država koja je imala ogromna financijska izdavanja za Bosnu i Hercegovinu i ovom prilikom kada smo se kao Ministarstvo sigurnosti obratili za inozemnu pomoć, dobili smo reakciju kako to rade pravi prijatelji. Mi smo već obavestili ranije da smo prikupili sredstva za kupovine tableta uz pomoć austrijske privrede. Mi smo već uručili ove te tablete školama u Bosni i Hercegovini. O broju i količini donacija društvo u našoj zemlji nema konkretne informacije s obzirom na to da Bosna i Hercegovina nema centralizovano tijelo koje se bavi ukupnim donacijama koje stižu u našu zemlju i gdje se sredstva raspoređuju. Ministarstvo financija i trezora BiH svaki dan na svojoj web stranici objavljuje podatke o uplatama na namjenski podračun gdje se uplaćuje financijska pomoć u borbi protiv koronavirusa. Mi, građani društva, niti vidimo koliko smo dobili, niti se nama sve prikazuje i ko nam je sve poslao, sve su to paušalne neke informacije, niti znamo na koji način će se to vraćati i ko će to vraćati. Nikako, naravno, kako će to biti distribuirano. Ključno je pitanje šta ćemo mi građani imati od tih donacija, jer znamo da ćemo mi vraćati. Vrlo je bitno da postoji transparentnost dok stiže ova pomoć, tako da ljudi tačno znaju gdje ide i na koji će način biti iskorištena, upozoravaju iz akaunta. Mi smo zaista postali jedna sadaka država i naši političari su vrlo spremni da traže donacije, traže pomoć od drugih. Isto tako vrlo su nespremni da daju pomoć drugima, ali zato sredstva koja se građani izdvajaju kroz poreze i budžete vrlo rado koriste za vlastitu komoditet. Netransparentnost je nešto što treba vrijeđati građane, ali sve dobre ljude koji odluče donirati, smatra Karić. Međutim, da li će biti malverzacija ostaje da se vidi u dogledno vrijeme, a praksa je pokazala da nas ništa ne može iznenaditi.
Svjetski je dan Crvenog križa i Crvenog polumjeseca. U vrijeme pandemije koronavirusa, volonteri ove humanitarne organizacije nesebično pomažu stotinama naših sugrađana koji su u stanju potrebe. Kolegica Zorica Jorgić bila je na terenu sa volonterima. Svako jutro volonteri Crvenog krsta opštine Centar Sarajevo gospođi Bosiljki kupuju svjež hljeb i ostale namirnice koje joj dostavljaju do ulaznih vrata. Od polovine marta, kada je počela pandemija koronavirusa, Crveni krst opštine Centar imao je oko 500 evidentiranih poziva. Koliko znači za vas Crveni križ? Koliko njihova pomoć zapravo mijenja vaš život? Mnogo, mnogo nam znači. Moj muž bolestan, 86 godina, ne bi imali kruha da nije nija. Javni saobraćaj u Sarajevu još nije počeo sa radom. Volonteri kažu snalaze se za prevoz kako bi odgovorili na svaki poziv. Koriste i bicikla. Volonter Timur je počeo raditi sa početkom pandemije. Crveni križ je odlučio da poveća aktivnost aktivnih volontera. Crveni križ ima svoje članove, međutim aktivni volonteri, čiji sam ja član, su esencijalan dio svakodnevnog rada sa ljudima kojima je ta pomoć potrebna. Kao što ste vidjeli, to su obično ljudi treće životne dobi i samim tim ja smatram to velikom privilegijom to što radim. Dnevno se znalo meni dešavati jer idem na Košarsko brdo i na Ciglane po 5 do 10 osoba da traže našu pomoć. A mi, nažalost, nemamo mogućnost ni sredstava. Jako je puno sugrađana koji nemaju novac i imaju potrebu za paketima hrane i higijene. Pandemija koronavirusa odrazila se i na priliv sredstava u ovoj humanitarnoj organizaciji. Pozivaju se svi građani koji su u mogućnosti da doniraju novac, hranu, odjeću i sredstva za higijenu. To su oni neki zahtjev na koje ne možemo 100% odgovoriti. Nažalost, moramo birati ko je ugroženiji da bi mu pružili, s obzirom da se nama, pored onih starih osoba preko 65 godina, javljaju osobe koje su ostale bez posla, koje su do pandemije radili i sada faktički nemaju nikakvi financijski primanja. U Crvenom krstu Federacije Bosne i Hercegovine ima više od 2500 aktivnih volontera i 135 aktivnih profesionalaca. Pandemija koronavirusa najbolji je pokazatelj koliko su volonteri Crvenog krsta potrebni društvu. Volonteri Crvenog križa od početka pandemije do danas reagirali na više od 30.000 poziva naših građana i pružili više od 10.000 raznih usluga, onda vidimo koliko je u stvari doprinos i značaj Crvenog križa u odgovoru na pandemiju koronavirusa. U Crvenom krstu Republike Srpske od početka pandemije koronavirusa na terenu je svakodnevno angažovano do 400 volontera i 90 profesionalaca. Naši volonteri, naši aktivisti, naši članovi Crvenog krsta, ja im se ovim putem zaista zahvaljujem od srca jer su kao ljudi prihvatili sve zadatke koje niko čak nije ni tražio od njih da radi. Iz Crvenog krsta Bosne i Hercegovine najavili su kampanju u saradnji sa Crvenim krstom Austrije te u saradnji sa BH dijasporom kako bi se pokrenulo prikupljanje sredstava za pomoć najugroženijem stanovništvu Bosne i Hercegovine. Restriktivne mjere koje su na snazi od početka pandemije koronavirusa nesumnjivo će imati dalekosežne posljedice na gotovo sve aspekte ljudskog života. Ipak i u izvanrednim okolnostima koje potpuno mijenjaju našu svakodnevnicu, ljudi se uspijevaju prilagoditi novonastaloj situaciji i na različite načine održati barem privid života na koji su navikli. Sarajevski fotograf Igor Isanović već gotovo 2 mjeseca se u svojoj dnevnoj sobi priprema za takmičenje u triatlonu. Pandemija je doslovno preko noći potpuno promijenila njegovu svakodnevnicu. Svaki dan sam bio ili na treningu, ili na nekim sastancima, ili na kafama s prijateljima. Kad je ovo sve stalo, znači bukvalno u jednom danu je nestalo sve. Najteže mi je pogodilo to što su zatvorili bazen, sad je već skoro 2 mjeseca da tog plivanja nema, to se ne može zamijeniti. Igor je samo jedan od mnogih koji su u vrijeme pandemije uspjeli pronaći način da barem djelimično zadrže stare navike i svakodnevne rituale. Psihološki mehanizam koji stoji iza čovjekove potrebe da i u najtežim trenucima stvara privid normalnog života, stručnjacima je već odavno poznat.
Mi smo najadaptibilnija živa bića koja pokušavaju u nenormalnim životnim uvjetima, u neizvjesnim životnim uvjetima, da prilagode svoje rutine i aktivnosti koje su imale u normalnim životnim okolnostima, novonastalim okolnostima. Zbog toga tražimo te, ajmo reći, surogat aktivnosti. Ono što je u ovom trenutku jako važno, održavati svoje rutine, koristiti najbolje mehanizme koje se osobi pokazuju kao najučinkovitijem da stvori privid jednog normalnog života. Druženje putem Skype-a, gledanje predstava na YouTube-u i vožnja bicikla u dnevnoj sobi samo su neki od načina da obogatimo svoju svakodnevnicu i očuvamo mentalno zdravlje. Na koji način pokušavate održati privid normalnog života u doba pandemije? Tako što sam pokušala naći način da zadržim svoj unutarnji mir, da svoju mikrosredinu organizujem tako da mi je lijepo. Znači da pravim ugođaj, da nešto kuham, da malo vježbam, da malo čitam. Stvar koje se mogu prilagoditi jesam. Naprimjer, što bi izlazila u kino, sad gledam sam preko interneta filmove. To što ste rekli, malo predstava što se pušta i njih gledam preko, naravno, stranica, pričam s prijateljama, mislim, jedin način koji mogu pričati, tako da što se više mogu prilagoditi, prilagodila sam. Student sam, pa sad imamo tu online nastavu, tako da to me nekako zaokupira cijeli dan ovaj, što se radne sedmice tiče. I onda ostalo provedem u kući, mislim, što je tu je. Ovo je tek početak, treba se navići. Iako svi želimo da se vratimo starom načinu života, povratak u normalne tokove još je neizvjestan. Dok se to ne desi, ne preostaje nam ništa drugo nego da se prilagođavamo, kako znamo i umijemo. Poboljšanjem epidemiološkog stanja počelo je i ublažavanje restriktivnih mjera. Proteklog su tjedna s radom počeli frizerski i kozmetički saloni, najavljeno je i otvaranje vrtića. Veliki je upitnik ostao za ugostiteljske objekte. Postoje indicije kako bi odluka na razini federacije o otvaranju ugostiteljskih objekata trebala biti donesena najkasnije do kraja sljedećeg tjedna. U više su navrata predstavnici Udruge za turizam pri Gospodarskoj komori Federacije uputili dopise da se prestane sa diskriminacijom ugostitelja, odnosno da se otvore ugostiteljski objekti. Epidemiološka slika posljednjih je dana zadovoljavajuća u Federaciji, a budući da su otvoreni i brojni obrti, ugostitelji smatraju da je veoma važno, posebice iz ekonomskih razloga, što prije otvoriti i ugostiteljske objekte. S jedne strane se od nas traži da ne otpuštamo radnike, da ih ne šaljemo na zavod za zapošljavanje, s druge strane nas se ne dozvoljava da radimo. Jednostavno je to neprihvatljivo i nadam se da će ova naša silna investiranja napokon roditi plodom i očekujemo najskorije roku da ćemo zaista krenuti s radom. Na federalnoj razini, odakle i dolaze zapovjedi, najavljuju da će tek promišljati o otvaranju ugostiteljskih objekata. Prvotna ideja je da se dopusti korištenje ugostiteljskih usluga u onim objektima koji imaju ponudu na otvorenom, dakle da se ne koriste zatvoreni prostori. O tome ćemo u konačnici još promišljati i vidjet ćemo kako će završiti ta zapovjed koja će regulirati način rada ugostiteljskih objekata. Potpuno razvidno svakom normalnom i razumnom da konobar kad poslužuje gosta nema nikakvog fizičkog kontakta s gostom, dok ne želim sada izazvati nekakvu reakciju frizerki ili fizioterapeuta, masera, oni zaista imaju izravni fizički kontakt sa svojim klijentima i dobili su dozvolu za rad, nama se to osporava. Iz vlade Hercegovačko-neretvanske županije poručuju kako nema smisla ulaziti u treći mjesec s ovakvim restrikcijama, budući da se epidemiološko stanje stabiliziralo te kako je vrijeme za normaliziranje života. Držim kako ugostiteljstvo kao jednu od grana našeg gospodarstva koja okuplja izniman broj zaposlenih i koja je pretrpjela značajne štete zbog protuepidemijskih mjera koje su morale biti na snazi, više ne smijemo izlagati drastičnoj represiji, odnosno kako je vrijeme za prve korake u smjeru relaksacije mjera. Još protekloga mjeseca bilo je jasno kako od ove turističke sezone neće biti gotovo ništa. Ukoliko se otvore granice te ugostiteljski objekti, rad u srpnju i kolovozu mogao bi bar malo popraviti već uveliko narušeno stanje. Da nije sve crno, potvrđuju najave za sljedeću sezonu. Mogu vam reći sa velikim optimizmom da sezona 2021. su jako dobre najave, odnosno sve što je bilo sad stornirano do 5. 6. mjeseca, to je sada sve prebačeno na sljedeću godinu. Znači, pozitivno je očekivati da će se turizam brzo vratiti.
Ugostiteljstvo i turizam su gospodarske grane koje su prve osjetile posljedice pandemije i prema najavama posljednje će se oporaviti. Ukoliko federacija bude brže slijedila primjer Republike Srpske kao i zemalja regije u ublažavanju mjera, ekonomija će brže osjetiti povoljne učinke. Prema naredbi Vijeća ministara, policija Unsko-sanskog kantona već treći tjedan izmješta migrante sa bihaćkih ulica u novo otvoreni prihvatni kamp Lipa. Problem je što je Lipa kamp otvorenog tipa, pa se svaki dan trećina migranata vrati u grad. Većina od oko 5000 migranata koji borave u Unsko-sanskom kantonu je barem dva puta pokušala preći granicu. Upravo zato im ne odgovara ni novo otvoreni kamp Lipa, jer je udaljen od granice 40 kilometara. Ne želimo živjeti ni u kampu na Lipi, ni u Bihaću, želimo van Bosne. Nemamo ni jedan razlog zašto bi ostali ovdje jer je veoma loše i to nam dodatno stvara probleme. Ujutro spavam i dođe policija, pokupe me i odvedu u novi kamp. Ne želim biti tamo i vratio sam se jer želim preko Hrvatske dalje za Italiju. Migranti se i dalje izmještaju iz napuštenih fabrika i sa bihaćkih ulica, tvrdi kantonalni ministar unutrašnjih poslova Nermin Kljajić, te ističe da ih dnevno izmjeste oko 150, jer im se rade detaljni zdravstveni testovi. Međutim, veliki broj njih iz kampa se vraća u Bihać. Tokom noći pokušavaju se vratiti ponovo do grada Bihaća, tako da i u tom nekom procentu 30-40% migranata u kontinuitetu vraćamo na tu lokaciju Lipa. Oni još nisu prihvatili, znači to mjesto kao mjesto njihovog boravka. Svjesni smo situacije da im je daleko bolje ovdje u gradu Bihaću u smislu njihove komotnosti. S obzirom na to da je ovo već treća sedmica od početka izmještanja, pitali smo građane Bihaća da li primijete manji broj migranata na gradskim ulicama. Ne primijetim. Uvijek ima. Svaku noć i dođe oko 5 sati, dođe po grupa odršaj prema gore. I spavio na stanci, imaju 3-4 kućiće spavio u stanci. Ne bi trebalo dozvoliti da se vraćaju u Slipete, jel? Ako je već tako odlučeno, onda trebaju biti tamo, ne budu tamo, jel? Da to ne može niko spriječiti. Kad on se Lipe, ošli i vratili se. Eno i kod na stadiju, tamo jedinstvo. Opet, po ono je, narod plače. To je stvarno nemoguće. U Unsko-sanskom kantonu trenutno je oko 5000 migranata. 3000 njih je smješteno u kampovima, dok ostali krov nad glavom pronalaze u privatnim smještajima, starim objektima i na ulici. Uzimajući u obzir migrantsku krizu i epidemiološku situaciju u ovom kantonu, pozitivno je da su svi migranti koji su do sada testirani na koronavirus negativni, a ukoliko se to promijeni, imat će tretman kao i svi ostali građani. Vjernici od danas ponovno mogu nazočiti džuma namazu u džamijama u Bosni i Hercegovini. Instrukcijom Rijaseta Islamske zajednice u BiH, koja je u četvrtak stupila na snagu, utvrđuje se obveza poštivanja mjera. U Sarajevu je danas klanjan prvi džuma namaz u Gazi Husrevbegovoj džamiji nakon ublažavanja mjera uvedenih zbog koronavirusa. Videokonferencija čelnika Nogometnog saveza Bosne i Hercegovine i klubova iz BH Telekom Premier Lige Bosne i Hercegovine održana je danas, ali još nije poznato hoće li naše nogometno prvenstvo biti nastavljeno. Nakon duge rasprave nije donesen nikakav zaključak, a klubovi su dobili upitnike koje će morati popuniti i dostaviti u savez do 14. svibnja. Glavno pitanje za sve klubove je jesu li za nastavak sezone, a podsjećamo kako je UEFA savezima dala rok do 25. svibnja da se izjasne o nastavku ili prekidu sezone. Toliko u dnevniku, još jednom podsjećamo na najvažnije vijesti. 8 novih smrtnih slučajeva u Bosni i Hercegovini od posljedica koronavirusa. Politička odgovornost Staše Košarca utvrđena i upućena stranačkoj stegovnoj komisiji. Najava komemoracije blajburškim žrtvama u Sarajevu izazvala brojne reakcije. Incident ispred Skupštine Srbije, verbalni i tjelesni obračun.